Zdravo, zdravo i dobrodošli nazad na kanal Dnevna Drama. Gina je komentarisala kako u posljednje vrijeme osjeća da beba stiže, što su joj potvrdile i riječi učesnica koje su se ostvarile već kao majke. Ponekad osjećam da mi se kosti razdvajaju, ali sve je to znak da moja beba dolazi, rekla je Gina. Voditeljka ju je pohvalila da je jako lijepa trudnica, njegovana i istakla je. Nosi lako trudnoću i dobila si Elan u trudnoći, što je za svaku pohvalu, nastavila Jovana. Đola je naveo da mu je drago što se njegova izabranica tako ponaša i osjeća. Svi naši sukobi i čarke su bili kratkog daha i brzo smo se i mirili. Sad je trudna i odlično se osjeća, a ja sam presretan, zaključio je Đole. Voditeljka je pohvalila oboje kako su divni, a posebno Džinu, i poručila im da uživaju u ovom periodu, jer poslije slijedi drugi nivo ljepote. Ostaje nam da sačekamo najradosniji trenutak ovog ljubavnog para i da se radujemo sa njima, jer kako su oni najavili, beba će da bude dio realitija, možda negdje kao što je i Miljanina beba dio zadruge, pa tako da ostaje da vidimo još samo kratki vremenski period.